Majčin dan ostvari Mami San. Naziv je to makeovera koji je održan u Tavr centru Rijeka povodom Majčinog dana, a na kojem je sudjelovalo petero parova kćeri i njihovih majki, jer samo je jedna mama, a mama zaslužuje poseban tretman. Naše su kandidatkinje najprije imale priliku zablistati uz profesionalni make-up za kojeg stoji iBeauty Team, dok je za frizure bio zadužen frizerski salon Sanja. Divno je bilo, uživala sam uređivati mame i kćeri i nadam se da su i one zadovoljne i da im je bilo lijepo i da su obilježile svoj dan kako treba. Meni je drago da sam bila dio ovog projektića. Svakoj ženi smo nekako nastojali dati onaj touch da se osjeća baš posebno, jer zašto ne, svaka žena zaslužuje to. iBeauty Team se inače uvijek rado odaziva ovakvim događajima i drago nam je što smo bili s vama. Kandidatkinje su uživale i u slatkim zalogajima i pjenušcu, a iza uređenja posebnog beauty kutka u Tavr centru stoji namještaj Mima. Evo i kako su kandidatkinje zablistale nakon ovog lijepog druženja. Otkrile su nam i nešto o svojim odnosima. Ja sam jako ponosna mama. Imala sam jako odgovornu ulogu i najljepšu ulogu. Zašto odgovorno? Zato jer je trebalo izgraditi dobrog čovjeka koji će imati empatiju prema drugim ljudima. I mislim da sam to uspjela. A najljepšu zato jer mi je vratila sve emocije. Ali ima još jedan razlog zašto sam prijavila. Jer ste jako lijepo organizirali ovo druženje skupa sa drugim mamama, a mi skupa sa svojim najmilijim kćerima. To je najljepše. Moja mama je jako osjećajna. Suosjeća, znači sa svim mojim trenucima, stavovima, pokušava me podržavati u svemu što ja želim, što poslovno, što privatno, i znam da se uvijek mogu osloniti na nju. Meni je moj baš pogođen, sviđa mi se, stoji mi haljina kako ja inače volim nositi, evo, to je to. Zadovoljna sam kako izgledam i naročito s ovim majčinim danom. When we watch that song. Ajme, super, predobro. Mi smo prezadovoljni, ali tebi bilo lijepo? Da. Što je bilo najbolje? Šminkanje i frizura. Što kažete na godiću? Odlično, jako nam se sviđa. Sve je baš lijepo. Željka je jedna savršena. Nezamjenjiva jednostavno. Topim se. Nemojte, ću se rasplakat. Da, ja isto. Meni je odlično. Ja stvarno nisam imala pojma da me prijavila i toliko sam sretna zbog toga. Evo, ovo je prvo iskustvo i mislim da je neponovljivo. A outfits su odlični. Znači, pogodili su ono, odlično. Da. Odlično. A ja jesam taj nekakav sportski, više casual tip. Nisam tako baš od neke elegancije. To tako da mi je ovo super dobro došlo. Da. Mislim, pogođeno. Moja mama je jedinstvena. Hvala. Savršena, zadovoljna. U svakom pogledu malo je duže trajalo, ali vrijedilo. Evo. Pa isto sam zadovoljna. Evo, posebno bih se zahvalila curi koja me šminkala, Mateji. Također. Moja mama Sanja je genijalna, jednom riječju. Super, dobra, brižna i prava majka. Prava majka. Ja nemam riječi za ovo. Znači, prekrasno iznenađenje, stvarno, iznenadila me, ono. Genijalno, meni je baš kako bi se ja sigurno obukla, tako da, odlično, ja sam zadovoljna. Ja sam prvi put u zelenoj boji i svi mi kažu da mi lijepo stoji, nadam se da ću i u buduće nositi zeleno sada. Outfiti koje smo pronašli u Tavr centru zaista su dobro odgovarali svakoj kandidatkinji, a najvažnije je da su one nakon novog iskustva izašle sretne i zadovoljne. Majke i kćeri u zajedničkim trenucima uvijek je lijepo gledati. Želimo vam svima sretan Majčin dan!